Tuzlu ağaçı. Marka tuzlu ağaçı. Bişak. Bişak. Maljočić. Huso, Džemu i Hasan nabrajaju stara prezimena potomaka bošnjačkih doseljenika, kojih u selu Fevzije živi približno 2000. Njihovi su preci ovaj kraj naselili prije 130 godina nakon odlaska Osmanskog i dolaska Austro-Ugarskog carstva u Bosnu i Hercegovinu. Decenijama se u ovom selu govorio samo bosanski jezik, priča nam 70-godišnji Šaćir Malohodžić, čiji se djed doselio iz okoline hercegovačkog grada Stoca. Majka mi nije mogla turski zboriti. 95 godina je živila. Nije mogla ni polu naučiti turski. Preci su, kaže Šaćir, sve napustili u potrazi za sigurnošću. Jednu su im stvar ostavili u amanet, tvrdeći da je to karakteristika i osobenost ljudi iz starog zavičaja. Gdje bio da bio, prav bio, zdrav bio, dobro bio. Pa glava ošla, pa napalim, inako ću otići inako. 22-godišnji Gjurkan Bišćak, peta generacija doseljenika porijeklom iz Bihaća i Bijeljine, fascinira poznavanjem bosansko-hercegovačke političke situacije i složene državne strukture zemlje. No ne osjeća se dovoljno sigurnim da nam sve to ispriča na bosanskom jeziku, kojeg je počeo učiti tek prije mjesec dana. Ako Bog ta, dobro će biti moj bosanski, jer je moj babo Bošnjak, moja majka Bošnjakinja. Ponosno kažem, ta sam Bosanas. 87-godišnja Ferida Mešić, rođena u Turskoj, a porijeklom iz okoline Sarajeva, objašnjava kako se pravi bosanska pita. Tvrdi da se ni nakon skoro stoljeća i pol u načinu njenog spravljanja ništa nije promijenilo. Pa ko za kvaj, pa lijepo rasuči, pa lijepo krtulu iskriži, pa lijepo operi, pa posoli, pa lijepo mjetni u juhku, pa sadi lako juhku, pa onda dođi, pa sadi topla, pa mjetni u tepsi, pa naloži vatru, posač, pa mjetni pitu posač, pa ispeći potpitu vatre, pa da ne izgori. Feridina majka je iz Istanbula. I dugo vremena bila je jedina Turkinja u selu, jer njegovi stanovnici i danas istrajavaju na sklapanju među bošnjačkih brakova. Njeguje se i bosanska pjesma, iako se stvari u posljednje vrijeme počinju mijenjati. Ferida se prisjeća stihova. Nemam seke da mi kahu peče. Nemam baba da mi rane liči, nemam majke da mi rane liči. Ovo smo pjevali, ovo smo zaboravili. Zaboravili, ne pjevaj, okreli turski, pjevaju sada. Zvanično imaju turska prezimena. Tek poneko iz mlađe generacije nosi i tursko ime. Uglavnom su sačuvali bosanske oblike, pa je u selu mnogo onih koji se zovu Mujo, Đelo, Zeina, Fata, Avdo. Niti jedan stanovnik ovoga sela s kojim smo mi razgovarali nikada nije bio u Bosni i Hercegovini. Ali, kako kažu, Bosnu često vide, u snovima. Adnan Rondić, Al Jazeera, Fevzije Kjoj, Ankara.